Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. U Hrvatskoj su brojke što se tiče koronavirusa sve povoljnije. Hrvatska danas broji 71 novi slučaj zaraze koronavirusom, a od toga 11 u glavnom gradu. Na konferenciji Stožera civilne zaštite grada Zagreba javnost je obaviještena i upoznata s pojedinim novitetima. Brojke novooboljelih od koronavirusa sve su povoljnije, pa se tako i u gradu Zagrebu situacija postepeno popravlja. U protekla 24 sata u gradu Zagrebu zabilježeno 11 novih slučajeva COVID-19. U Zavodu za javno zdravstvo Štampar provedeno je 516 testiranja. Dobra je vijest da u domovima za starije i nemoćne na području grada Zagreba, kao i u drugim ustanovama socijalne skrbi, u protekla 24 sata nema evidentiranih korisnika pozitivnih na COVID-19, a isto tako ni djelatnika. U Hrvatsku će ubrzo stići i novo cjepivo. Kada dođe dovoljno doza, svi ćemo se moći cijepiti. Tijekom ovog tjedna, dakle u srijedu, treba doći prve doze, oko 3000 doza u grad Zagreb. Ono što bih htjela reći zapravo da je ovo cjepivo AstraZeneca dobilo odobrenje, dakle, i od Europske agencije za lijekove kao i od Hrvatske agencije za lijekove Halmeda, dakle neovisno o svim dobnim skupinama. Grad Zagreb objavio je novi javni poziv za dodjelu novčane pomoći za obnovu nekretnina oštećenih u potresu. Od danas na našim službenim stranicama do 10. ožujka ponovo raspisujemo javni poziv. Ali jako je važno u ovom javnom pozivu naglasiti sljedeće. Kako smo imali, sjećate se, o tome smo redovito izvještavali oko 450 zahtjeva, a 254 naša sugrađana su ispunila uvjete i kriterije i dobili su novčanu pomoć. Sada smo, analizirajući te kriterije, a na prijedlog gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, na određeni način tu dokumentaciju smanjili kriterije u ovom smislu. Na javni poziv se mogu prijaviti svi koji imaju adekvatnu dokumentaciju, sve do 10. ožujka. Prilikom prošlotjednog boravka u Sisačko-moslavačkoj županiji, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović detaljnije se upoznao sa štetama i trenutnom situacijom nakon razornih potresa, poručivši kako su štete velike, te da se sa sanacijom treba krenuti što prije. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović u petak je posjetio Sisak. Do Siska se dovezao vlakom, a ruta obilaska uključila i posjet kontejnerskom naselju u Fistrovićevoj ulici. Znam da je lako reći onome tko je u nevolji da bude strpljiv, to se sad nekako ipak sve skupa dovelo u nekakvu funkciju, to djeluje. Naučili smo nešto, dakle, postoje kontejneri ovakvi i onakvi, kao što postoje cipele ovakve i onakve, ne. Neki su bez sanitarnih čvorova, neki su sa sanitarnim čvorovima, ti su naravno skuplji. Pa sad iz toga treba izvući pouke i vidjeti šta će se u buduće nabavljati i čuvati na robnim zalihama. Ukoliko se ovakva situacija negdje u Hrvatskoj ponovi, a po nekakvim sudbinskim i povijesnim ciklusima uvijek se ponavlja. Predsjednik je obišao i Sisačku bolnicu koja je u potresu pretrpjela znatne štete, pa bi bolnički kompleks nakon sanacija posljedica mogao izgledati potpuno drugačije. Mi trenutno imamo tri zgrade koje su sa crvenom oznakom, zgrada uprave, zgrada interne i zgrada dermatologije. Nastojimo prikupiti čim prije dokumentaciju da bi mogli započeti u prvom redu i obrtničke radove na zgradi kirurgije, ali da bi čim prije mogli krenuti sa sanacijom i obnovom. Ovo je ružno stradalo i treba biti pametan kada je u pitanju i sanacija ili rušenja ovakvih objekata, da se pita konzervatore, ali da odluku ipak donese politika i oni koji su za to odgovorni. U protivnom, konzervator može biti predsjednik vlade sljedećih 50 godina. Dakle, ovdje im će biti vjerojatno i rušenja. I što prije, to bolje. Da se bolnica može vratiti u svoju funkciju i da liječi što je moguće veći broj ljudi iz ovog kraja. Sisačka gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček apelirala je ovom prilikom na vladu da poduzme što hitnije i što konkretnije mjere obnove, kako bi se život u Sisku što prije vratio u normalu. Polažemo velike nade u to da će vlada užurbano sljedeći tjedan donijeti konkretne procedure
jer je ovaj zakon koji je danas u saborskoj proceduri na izglasavanju samo grubi okvir i ne odgovara na najvažnija pitanja. Ko plaća detaljni statički pregled, ko plaća elaborat zatečenog stanja, ko snosi troškove elaborata sanacije. Znači, na dnevnoj bazi komuniciram sa građanima, to su pitanja koje ljude zanimaju. I ono što najviše ljude zanima, u kojem postotku i koji dio obnove će se financirati zelene građevine, u kojem žute, u kojem crvene. Budući da su to sve pitanja koje ja postavljam od prvog dana, ali evo danas 35. dan i dalje nemamo odgovore. To me jedino zanima, ne zanima me kampanja, ne zanima me politika, zanima me da znam kad me netko koji je izgubio svoj dom postavi mi konkretno pitanje, da mu mogu reći i da znam da je to odgovor koji je istinit i iza kojeg mogu stajati. Nakon Siska predsjednik Milanović posjetio je obiteljski obrt Sunce u Nebojanu, a potom se u vojarni pukovnik Predrag Matanović susreo s predstavnicima stožera civilne zaštite za otklanjanje posljedica potresa. Ispred pučke kuhinje doma Svetog Antuna na zagrebačkom Svetom Duhu, o organizaciji Žena stranke Rada i solidarnosti, održana je humanitarna akcija za korisnike s ciljem pomaganja onih ljudi kojima je to najviše potrebno. Kuhano vino, čaj i kolačići koji su dar Žena stranke 365 Rada i solidarnosti grada Zagreba razveselili su beskućnike, ali i građane slabijeg imovinskog statusa, a pripremljeno je oko 500 obroka. Mi kao forum Žena stranke Rada i solidarnosti se svaki mjesec organiziramo i dogovorimo napraviti jednu humanitarnu akciju najviše potrebitim članovima našeg društva, najviše socijalno ugroženim građanima. Tako smo se i ovu jednu zimsku veljaču, jedan zimski vikend dogovorili da ćemo našim građanima koje su, ajmo to tako reći, životno ugroženi, da im pomognemo. I danas smo se dogovorili da im dijelimo topli čaj, kuhano vino i kolačiće i barem da na jedan simboličan način da im razveselimo ovaj zimski vikend. Ova pučka kuhinja djeluje uz potporu grada Zagreba, a topli obrok godišnje je osiguran za više od 100.000 korisnika. Unatoč tome, grad Zagreb na području cijele metropole osigurava obroke za potrebite na nekoliko lokacija. Mogu samo reći da mi koliko god se trudili u Zagrebu ovaj 20-21 godinu da dižemo gospodarski standard naših sugrađana. Od 2010. do 2021. smo zaposlili 102.000 ljudi novi, više. Ali uvijek ljudi dođe, u utakmici rada kapitala se dogodi jedan mali dio ljudi koji se ne snađu u toj utakmici i ostanu na margini. To je negdje 2.500 do 3.000 ljudi u gradu. Na 7 mjesta. Jukćeva, kad je u pitanju crkva, Sveti Duh, Frankopanska i Opatovina. Opatovinu je korona u potresu sklonila, ostalo je 20-30 obroka u Frankopanskoj, nešto malo više u Jukićevo i ovdje 350-400 svaki dan. I mi kuhamo negdje u dobrom domu, negdje 2000 do 2200 porcija. To kad sve skupa zbroji je 2500 do 2700 ljudi na grad od 900.000 ljudi, puno je normalno, sve je puno, da je jedan je puno. Međutim, od kad svijeta pa dok bude svijeta, uvijek će biti oni koji se nađu na margini. Ali moramo činiti da bude što manje. Ali moramo činiti i to da niko ne bude bez toplog krova i da ne bude niko bez toplog obroka. Tom prilikom prvi čovjek metropole osvrnuo se i na nadolazeće izbore. To će Zagrebčani odlučiti. Kao što su odlučili do sad 6 puta. Pustimo ljudima da na praznik demokracije naprave ono što trebaju napraviti. Biće izbori između rada, solidarnosti, zajedništva, kontinuiteta i sigurnosti i destrukcije i rušenja. Oni koji su za investicije, nova radna mjesta, zapošljavanje, dizanje prosperiteta grada Zagreba i koji su protiv svega. Tu će se lomi koplje. Evo, i to će, ta utakmica će se odigrati 18. svibnja. Moj glavni argument su djela, a ne riječi. A ne salon. Treba naglasiti da se broj korisnika zbog epidemije koronavirusa, ali i potresa povećao za otprilike 20%, a samim time su i potrebe kuhinje puno veće. Dakle, ovo je naša svakodnevica, dakle ovdje što ste vidjeli danas. Naime, svaki dan izuzev nedjelje mi ovdje pripremimo 400 obroka za sve one ljude koji su ovdje u potrebi. I evo danas je prigoda gdje je našu pučku kuhinju posjetio i naš gradonačelnik. Ja ovom prilikom evo zahvaljujem i gradu Zagrebu i osobno gradonačelniku, što preko svoga ureda
od samih početaka tamo od 90. godina ovoga, kad je počela kuhinja i sve skupa, djeluje ovdje i pomaže grad Zagreb na taj način ublažavajući potrebe svih onih ljudi koji su u potrebi. Ovakve akcije korisnicima znače puno, jer se zbog životnih okolnosti, nažalost, smatraju odbačenima. Topla riječ, obrok, ali i kolačić, nama su sitnica, a ljudima u potrebi mnogo. U sklopu europskog projekta Aglomeracija Novska, koji je ukupno vrijedan preko 123 milijuna kuna, novljanska tvrtka Vodovod nabavit će i komunalnu opremu te vozila za održavanje tog sustava. Ukupna vrijednost opreme i vozila koja će se nabaviti prelazi preko 2 milijuna i 800 tisuća kuna. Ovih je dana isporučena druga tranša vozila. Vodovod Novska ovih je dana postao bogatiji za ukupno 4 nova vozila koja su nabavljena u sklopu europskog projekta Aglomeracija Novska. Riječ je o drugoj tranši vozila koja su toj tvrci odobrena u sklopu aglomeracije. Danas smo zaprimili 4 vozila. 3 su teretna vozila za prijevoz radnika i materijala marke Volkswagen Caddy, te jedno vozilo kamionet do 3,5 tona, to je dakle vozilo Crafter. Vrijednost ovih vozila je preko 663 tisuće kuna i sa zadovoljstvom mogu ustvrditi da će oni nama koristiti, dakle, kad se ovaj projekt završi, a već i sada, dakle, oni su od danas vlasništvo Vodovoda Novska i služit će nam pri obavljanju svakodnevnih aktivnosti. U nabavi spomenuta 4 vozila, grad Novska participirao je tek 3,8% od ukupne vrijednosti investicije. Ostalo je 71% bespovratna sredstva, dakle, i 24%, dakle, Hrvatske vode, odnosno ministarstvo. Na ovaj način Vodovod Novska uspio je obnoviti svoj vozni park. Treba reći kako je krajem prošle godine Vodovodu Novska stigla i prva tranša odobrenih radnih strojeva i komunalne opreme u sklopu projekta aglomeracija. A do kraja ove godine bit će isporučena i treća tranša. Dakle, 23.12. je bila isporuka prvog dijela. U taj prvi dio opreme je spadao traktor, mini utovarivač koji je ovdje s naše lijeve strane i vozila za traženje kvarova na vodoopskrbnoj kanalizacijskoj mreži. I ono što nas čeka još kroz nekoliko mjeseci, to bi bila isporuka cisterne, nove cisterne za pranje kanalizacije koja je vrijedna oko 940 tisuća kuna. S tim ćemo zaokružiti nabavku kompletne opreme kroz ovaj projekt aglomeracije Novska, gdje će Vodovod Novska dobiti opremu vrijednu 2,8 milijuna kuna. Filipović je istaknuo kako će Vodovod Novska po isporuci treće tranše opreme po prvi put raspolagati specijaliziranim vozilom koje će moći isprati postojeću kanalizaciju ili tamo gdje nje nema septičku jamu, što je za tu novljansku gradsku tvrtku značajna stvar. U sklopu projekta Čazma Natura u osnovnoj školi Čazma uređene su i opremljene učionice biologije i engleskog jezika, te je osnovan istraživačko-volonterski centar za promicanje biološke i geološke raznolikosti te pripremu edukativnog materijala za djecu na hrvatskom i engleskom jeziku. Gradonačelnik Čazme Dinko Pirak posjetio je osnovnu školu Čazma kako bi se osobno uvjerio u realizaciju obnove škole u sklopu projekta Čazma Natura, najvećeg u povijesti Čazme vrijednog 26 milijuna kuna. Drago mi je da smo danas u obnovljenim školskim prostorima i da djeca prvi dan su krenuli u školu u ovim epidemijskim uvjetima. Ono zašto smo tu stvari je da smo pomogli opremanje učionice za biologiju i da smo evo kroz ovo proteklo vrijeme ulagali kako u okoli škole kroz projekt Čazmu Naturu, gdje smo skoro milijun kuna uložili evo u naše mališane, u školske prostore, tako da je evo lijepo vidjeti da ova učionica biologije je dobro i lijepo opremljena i da djeca imaju dobre uvjete za rad, ne samo u ovoj učionici, jer vidimo da su obnovljeni i novi prostori koje smo dobili ovom energetskom obnovom, tako da evo možemo biti zadovoljni ovim što se u školi učinilo. Dakle, učionica nas košta kroz ovaj projekt nekih 300 tisuća kuna, dok je ostalih 500 kroz Čazmu Natura, znači uređenje ovog arboretuma i okoliša škole,
i još neke akcije kojima pomažemo našoj školi. Možemo da reći da smo u proteklom razdoblju 1 000 000 kuna izdvojili za školu. Zadovoljstvo obnovom škole izrazila je njezina ravnateljica Lidija Osman. Ovom prilikom ja se zahvaljujem gradu i samom gradonačelniku što je u okviru projekta Čazma Natura uvrstio i osnovnu školu Čazma i što je dakle odvojio novčana sredstva da bi se financirala nabava opreme za izvođenje nastave biologije, prirode, hemije. Dakle, škola je dobila zaista vrijednu opremu, a tu opremu će koristiti i koristi u svom radu kolegica Ivana Moguš, koja je dakle, već i za sada ima zaista zapažene rezultate u svom radu, a ova oprema joj dakako unaprijeđuje pristup nastavi i poučavanje koje ona provodi, dakle, sa učenicima od 5. do 8. razreda. Obnova osnovne škole Čazma nije jedini projekt Čazma Nature. U planu su također izgradnja učeničkog doma, poboljšanje uvjeta u srednjoj školi, izgradnja praktikuma za strukovnu nastavu, a uz postojeći dječji vrtić planira se izgraditi i novi. Svi ovi projekti mogli bi podići kvalitetu i uvjete života u Čazmi. U srijedu 10. veljače obilježava se Stepinčevo, dan kada je 1960. godine u Krašiću u kućnom pritvoru preminuo kardinal, danas blaženi, Alojzije Stepinac. Blaženik Stepinac je nebeski zaštitnik općine Krašić. U Krašiću je molitvenom devetnicom i misama počelo obilježavanje dana kada je 10. veljače prije 61. godinu u sužanjstvu jugokomunističkih vlasti u tom mjestu preminuo zagrebački nadbiskup, danas blaženi kardinal Alojzije Stepinac. Tim povodom na zagovor blaženiku dolaze brojni hodočasnici. Sam Alojzije zna se kakav je život proživio i kroz šta je sve prošao i ako je on to mogao u tom vremenu, možemo i mi evo odvojiti jedan dan i doći hodočastiti pomolce na mjestu gdje je on služio, gdje je u zatvoru, u tom kućnom bio. Moja čerka, nažalost pokojna, je zavjetovala se blaženom Alojziju Stepincu i taj svoj križ nosi sa sobom i svake godine hodočasti Krašić. Prekrasno je doći ovdje u Stepinčev kraj gdje se možemo napuniti duhom i kroz misu i na sve obrede, a također nam se i ovaj prekrasan kraj otvara za divnu šetnju, za druženja, tako da evo današnji dan nam je baš jako puno značio, još nas je malo više povezao sa naše četvoro dječice, smo ovdje danas i baš se osjećamo napunjeni. Ljudi žele doći ovdje do Krašića, evo i danas ljudi hodočaste ovdje po 20, 30, 40 i 50 km. Ljudi žele evo ovdje prikazati dragome Bogu malu žrtvu, ponajprije možda i za svoje grijehe, ali žele moliti na jednu nakanu. Gledajte, ja vam poznam evo jednu gospođu i gospodina čije dijete leže na onkologiji koje je u teškom stanju. Pa evo, pitamo se kako i na koji način možemo pomoći tome, pa naravno da će ljudi onda i postiti i moliti i pješačiti ako treba, kako se kaže, i na koljenima, sve samo da njihovo dijete preživi. Tako da vjerujem da svaki hodočasnik možda nema tako tešku situaciju, ali da vjerujem da svako od nas želi na neki način i Bogu zahvaliti. Možda ne moramo za ništa moliti Boga, nego ono što nam je najpotrebnije da znamo Bogu zahvaliti. Blaženik Alojzije Stepinac je i nebeski zaštitnik općine Krašić. Stepinčevo je u Krašiću evo, posebno uvijek svečano i obilježava se i nadamo se da će se obilježavati iz godine u godinu sve i još svečanije i više, odnosno da to bude što veći broj ljudi. Volio bi prije svega da to budu što više uključeni domaći ljudi, udruge s područja općine, svi oni koji su na bilo koji način vezani uz našu općinu Krašić, uz našu dolinu kardinala. Ove godine će to biti i već je započela ovih dana devetnica, priprava za proslavu Stepinčeva u našoj župi Presvetoga Trojstva. Puno skromnije, puno evo, manje događanja i svega zbog situacije sa koronavirusom, odnosno epidemioloških mjera koje se moraju ispoštivati. I nažalost, evo,
moramo se svi tome prilagoditi. U srijedu na Stepinčevu u Krašičkoj župnoj crkvi Presvetog Trojstva središnje misno slavlje u 10.30 predvodi apostolski nunci Svete Stolice u Hrvatskoj Giorgio Lingua. U galeriji Modular u Centru za kulturu Trešnjevka otvorena je izložba fotografija Trešnjevka za 10. Riječ je o fotografijama iz arhiva galerije nastalih tijekom zadnjih 10 godina djelovanja. Namjera izložbe je animirati stanovništvo na neko dublje promišljanje dijela grada u kojem žive. Galerija Modular domaćin je izložbe Trešnjevka za 10. Fotografije su nastale u okviru raznih fotoradionica i natječaja u organizaciji Centra za kulturu Trešnjevka. Njihovi su autori najčešće i sami stanovnici Trešnjevke, ali i drugih dijelova grada. Među njima ima profesionalaca, ali svoj doprinos izložbi dali su i amateri. Prva je bila 2012. pod nazivom Lice ulice. A onda smo nakon toga 2015. organizirali izložbu Moja lijepa Trešnjevka, pa Trešnjevački fotomaraton 2018. 2019. također fotomaraton koji je imao temu Jaruna i 2020. smo imali fotoizložbu Biografija grada potres u Zagrebu. Ta jedina se zapravo nije temeljila samo na fotografijama Trešnjevke, nego i Zagreba šire. Fotografijama su dokumentirani prostori stare Trešnjevke, ljepota prirode i jedan od najvažnijih elemenata kvarta, a to su ljudi. Osim objekata koje vidimo po Trešnjevci, su naravno nama zanimljivi i ljudi. Rekla bih prije svega da i veći dio ovih fotografa su stanovnici Trešnjevke ili rade na Trešnjevci, ali naravno ima i onih koji nisu sa Trešnjevke, nego ih jednostavno zanima. Evo iza mene se vidi zapravo jedan taj segment koji pokriva ljude ili koji dolaze na Trešnjevku ili koje uživaju nekim sportskim aktivnostima, na primjer na Jarunu. Međutim, također se mogu vidjeti neka lica starih ljudi, konkretno sa Trešnjevačkog placa. To su zapravo ljudi koji su snimani, ta izložba iz 2012. koji su snimani na Trešnjevačkom placu, znači ljudi koji tu i prodaju i žive. Izložba Trešnjevka za 10 bit će otvorena sve do 20. veljače i može se pogledati svakoga radnog dana od 10 do 14 sati. Slijedi pregled kratkih vijesti. U Popovači će od 11. do 25. veljače trajati javna rasprava o petim izmjenama i dopunama urbanističkog plana uređenja naselja Popovača. U vrijeme trajanja javne rasprave prijedlog plana bit će izložen na javni uvid u prostoru Doma kulture radnim danom od 8 do 14 sati. Javno izlaganje o prijedlogu plana održat će se 18. veljače u 11 sati i to putem livestream servisa koji omogućava interakciju sa sudionicima. Prijedlog plana uređenja središta Popovače zainteresirani mogu pogledati i na službenim mrežnim stranicama grada. Pisani prijedlozi i primjedbe na prijedlog plana mogu se dostaviti osobno u pisarnicu grada, poštom ili putem elektronske pošte, zaključno do 25. veljače ove godine. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.